Ono što smo sada čuli, čuli smo zapravo poražavajuće podatke o egzistencijalnim uvjetima, posebno ovdje u Slavoniji. Oni su dodatno urušeni upravo pod pritiskom inflacije i zato je bila ideja i gradske organizacije i županijske da se organiziraju razgovori upravo o inflaciji i na koji način da se odupremo nekako tim posljedicama inflacije koji će nas, zapravo sama inflacija će nas još sigurno dugo, dugo mučiti, unatoč tome što su eto, vladajući i do danas nekako nisu baš potpuno otvoreni kada kažu, kada pričaju o tome na koji način se bore, na koji način se mogu boriti i koje mjere poduzimaju, jer oni zapravo tvrde da su oni eto, poduzeli sve da bi olakšali građanima taj pritisak, a mi u SDP-u tvrdimo da nisu još sve mjere provedene, da ima još prostora, da se još može ljudima pomoći. Nije bilo govora o tome da Rusi napadaju Ukrajinu ili da se nešto tako sprema. Cijene energenata su počele rasti, cijene osnovnih namirnica počele su rasti. Mi smo 15.9. na aktualnom satu, osobno ja, sam pitala ministra Ćorića o tome što namjerava vlada učiniti kako bi olakšala inflatorni udar na građane. Tada su mi se smijali, ministar mi se smijao. Dakle, govorio je da ja zapravo zazivam nekakve nevolje, a nema govora o tome i ne vidi razlog zašto bi cijene energenata rasle. Dakle, medije su punili naslovi kako ministar Ćorić i vlada ne vide razlog zašto bi cijene energenata rasle i da ne treba strašiti građane. Meni to uopće nije bilo smiješno, kao niti kolegama u SDP-u, jer smo i tada, i možete prevrtiti čak i našu raspravu, tada sam i rekla ministru da sudeći po stopama inflacije koje su sada i koje se očekuju u narednim mjesecima, možemo očekivati da će u 6. mjesecu kruh biti oko 12 kuna. Međutim, evo sad se piše već da će kruh biti negdje u lipnju čak i 15 kuna, da će doseći tu cijenu. Mi smo predviđali 12 kuna u lipnju. Sad se pokazuje da smo bili u pravu. Ponavljam, tada su nam se smijali. Od 10. mjeseca SDP je predlagao konkretne, precizne mjere za olakšavanje rasta cijena goriva, naftnih derivata, dakle i benzina i dizela. Usmjerili smo se i na smanjenje PDV-a, odnosno trošarina, i izuzimanje tih trošarina iz osnovice za obračun PDV-a. Dakle, sve ono što imamo kao prostor da bismo olakšali zapravo taj udar rasta energenata na građane, međutim, i tada nas nisu slušali. Nastavili smo pritiskati, nastavili smo predlagati i negdje početkom veljače su, evo, gospoda ovdje prisutna, Boris Lalovac i Branko Grčić, napravili sveobuhvatan program, dakle mjere koje je moguće vrlo brzo provesti, a kako bismo zaštitili zapravo građane od zaista velikog udara. Danas je taj udar, čini mi se da je inflacija dosegla preko 6%, 6,3% za veljaču. Kad sam ja to spominjala 15.9. lanjske godine, bila je 2,8. Dakle, neminovno je da će ona još rasti, neminovno je da je pritisak velik. Mjere koje je SDP iznio od početkom veljače je vlada u dobrom dijelu prihvatila krajem veljače, dakle dio mjera su prepisali, dio mjera koje je SDP predlagao nisu usvojili. Zbog čega nisu usvojili, zbog čega su ostavili umirovljenike da njihov rast mirovina ne prati inflaciju, odnosno rast cijena. O tom potom vidjet ćemo što će se zbivati u narednom periodu, ali mi ćemo inzistirati dalje na svojim mjerama za koje smatramo da su pravedne prema onima koji su socijalno najugroženiji. Mene uopće ne čudi da vladajuće, HDZ i ministra Ćorića kao ministra gospodarstva tada nije, dakle još lani kad smo mi upozoravali na inflaciju, nije zanimalo što će građani biti pod udarom rasta cijena. Zašto bi ih zanimalo ako u vladu, danas HDZ-ovu vladu, ulaze ministri sa 60 milijuna vrijednosti imovine? Mi svi ovdje zajedno nemamo 60 milijuna vrijednost svoje imovine. Ja sam u to uvjerena, iako nisam provjeravala. Uvjerena sam. Ministar sa 39 godina ima imovinu 60 milijuna kuna vrijednosti. Zbog čega bi takav ministar ili takva vlada skrbila o tome koliko će cijena, odnosno rast cijena, udariti građane koji žive od svog rada? Da ne dužim u ovom uvodnom dijelu, ja bih voljela da upravo ove mjere koje smo mi predlagali
a da se posebno koncentrirate na one koje vlada nije usvojila. Dakle, mi smo čak i procijenili vrijednostnih mjera koji je identičan vrijednosti o kojima sada priča i vlada, da predstavite Boris i Branko i da zapravo istaknete ono što je najvažnije i zbog čega bi upravo aplikacija tih mjera danas na naše građane ipak njima rasteretila i nekako pomogla u egzistencijalnim okolnostima kakvima svjedočimo svaki dan.